ti jedna malo tema, vjerujem da pratite nogomet, jeste li vidjeli jučer ove posljednje zbivanje u reprezentaciji, kako li komentirate Livaja u Vrtišanu? Mislim da je Marko Livaja najbolji, prije svega najbolji nogometaš u Hrvatskoj ligi već dugo vremena. Sigurno da ima karakter i to je onaj dalmatinski mentalitet koji izlazi iz njega. Je li krivo postupio, mislim da nije bilo profesionalno od njega, ali isto tako mislim da nije lijepo doći na okupljene reprezentacije i slušati da vam neko spominje majku i slične urede. Tako da mogu ga razumjeti, mogu ga shvatiti i mislim da je donio dobru odluku jer se maknuo od problema i više nije teret na hrvatsku reprezentaciju kao što bi možda bio kada bi ostao. Ali mislim da smo izgubili jednog dobrog igrača za Ligu nacije. Činilo vam se da se opet dijeli taj sjever i jug, da će opet mogu da pasu u drugu planu? Pa unutar tih navijačkih skupina uvijek je postojala ta neka, ja vam reći, rivalstvo. Ne bi tu davao prevelikog značaja. Mislim da Hrvatska svakako treba raditi sve više na dijalogu, na zbližavanju naših različitosti. No, rekao bi prije svega da u onom trenutku kada su hrvatski interesi stvarno ugroženi, mislim da hrvatski navijači itekako znaju šta je zajedništvo. To smo mogli vidjeti na nizu primjera od potresa, od poplave u Gunji, od požara u Dalmaciji, gdje su i belubojci dolazili gasiti požare, tako da kada su stvarni oni bitni trenuci u povijesti Republike Hrvatske, oni su zajednički.